Darko Matić dugi je niz godina prisutan u sportskom životu Velike Gorice i Zagrebačke županije. Ovo je priča o njegovom životu, hrabrosti i borbi za sportaše s invaliditetom. Već 40 godina se bavim novinarstvom. To mi je isključiva ljubav i inspiracija u životu. Oženjen sam, otac dvoje već odrasle djece, Tene i Petra. A od 2000. godine motiv i inspiracija su mi osobe s invaliditetom, jer ko nije u našim cipelama ne može razumjeti nas i vidim sebe u viziji, misiji senzibiliziranja šire društvene javnosti za potrebe osoba s invaliditetom. U ovom slučaju govorimo o sportu, odnosno parasportu, u kojem sam aktivno uključen od 2002. godine, kada sam bio član izvršnog odbora tadašnjeg Športskog saveza osoba s invaliditetom grada Zagreba. 2008. godine ovdje u Velikoj Gorici prvi predsjednik prve športske udruge osoba s invaliditetom u Velikoj Gorici i Zagrebačkoj županiji. To je tadašnje bilo Športsko društvo osoba s tjelesnim invaliditetom u Uspon, iz kojeg su proizašli atletski klub po istim nazivom, stolno-teniski klub, suosnivač sam parabočarskog kluba Marijan Dobrinčić, suosnivač sam Sportskog saveza tadašnjih osoba s invaliditetom Velike Gorice, danas Parasportskog saveza osoba s invaliditetom, Parasportskog saveza Velike Gorice. 2008. godine sam i suosnivač i do danas predsjednik Parasportskog saveza Zagrebačke županije. Jednostavno ne volim, to su one najvažnije stvari, ali ne volim govoriti previše o sebi, jer više volim da govore ono što čovjek ostvari, da govore rezultati o čovjeku, nego da sam čovjek govori o svojim rezultatima. Ja se vraćam u svoje djetinjstvo, negdje s početka 70. godina, kad sam sa svojom majkom išao silom prilika, mi je otac bio u Njemačkoj, pa me nima ko čuvati, pa sam, kako je naradila u školi u Đakovu, svako jutro prolazio pokraj crkve, gdje je jednu gospođu njen sin vodio na svetu misu. A ta žena je bila slijepa. I mene je bilo strah nju pogledati u oči. Znači, čovjek ne zna što ga čeka u životu. I sad jednog dana kad se nađeš u takvom situaciji, mene to zadesilo sa 39 godina i nešto mjeseci, službeno, jel? Živjet se mora. Već sam rekao da sam otac dvoje djece, su bili mali klinci. Znači, obitelj mi je bila motivacija da krenem dalje, da ne posustanem u životu, da ne izgubim motiv. Ja sam ga našao i u novinarstvu i u sportu. Znači, uređivao sam i nekoliko časopisa za slijepe. Bio sam urednik emisije za osobe s invaliditetom na tadašnjem Zagrebačkom radiju, na RVG-u, na Hrvatskom katoličkom radiju. Danas sam urednik emisije Vidici jednakih mogućnosti na City radiju u Velikoj Gorici. Znači, pokušavao sam ostvarivati ono što mislim da sam mogao, naravno ne sam, nego s tuđu pomoć, i nastojao sam rušiti barijere. Barijere i u sportu i u ovom, ajmo reći, radnom dijelu, jer čovjek odlaskom u mirovinu, zahvaljujući velikom iznosu mirovine, jednostavno je prisiljen da živi, da radi, da se bori, da ne umre od gladi. Takve su velika primanja, malte ve, bit ću grub. A bilo bi glupo da sa 39 godina ostanem u fotelji doma i da, ne znam, prebacujem kanale televizijske ili radijskih postaja. Znači,
Pa sam jučer rekao u ovoj pripremi razgovora da sam jučer pročitao jednu dobru misao današnjeg aktualnog trenera nogometnog kluba Bayern iz Minhena, kad prilike rekao: ako odustaneš od svojih ciljeva zbog toga što neki drugi govore o tome drugačije, kako ćeš ostvariti svoje planove onda u životu? Nikako. I to je ta misao otprilike koja je mene nosila u svom životu. I nastojao sam uključiti osobe s invaliditetom, jer biti u četiri zida, invaliditet nosi određenu stigmu, nosi određen teret. I znači te stigme, te terete treba rušiti i skidati terete sa leđa osobama s invaliditetom. Na koji način? U ovom mome slučaju reći ću kroz sport. I to su bile barijere, i još uvijek su barijere, ne u glavama osoba s invaliditetom, nego oni drugi koji govore nama ili odlučuju o nama. Kad gledamo u apsolutnim rezultatima, to je neuporedivo. Ali ako isto osobu koja je osoba s invaliditetom koja je osoba bez invaliditeta stavimo u iste uvjete natjecanja, mislim da neće biti veliki razlika u korist parasportaša. Znači, svih ovih, koliko već, 24 godine, iz dana u dan borba, objašnjenje i razgovaranje i uvjeravanje. Te mentalne barijere u glava mnogih još uvijek su prisutne, nažalost i ostaće i dalje, ali vjerujem da smo barem u nečemu uspjeli pomaknuti u Zagrebačkoj županiji i u gradu Velikoj Gorici te barijere u korist osoba s invaliditetom. Ona famozna riječ, senzibiliziranje šire javnosti za položaj i potrebe osoba s invaliditetom. U mom konkretnom slučaju slijepe osobe, odnosno ljudi, 90% informacije dobiju vizualnog karaktera. Znači, kad ja ostanem bez 90% informacija, ostanem se na sluh. Samo na 10%. Ja sam 98. godine, kako sam već rekao, bio u centru za Vinko Beck na rehabilitaciji. Tamo sam učio isti taj strojopis kao što sam učio 76. godine u svojoj srednjoj školi. Strojopis, kad sam bio videća osoba, kad sam jedva tipkao po pisaćoj mašini. A zašto govorim primjer samo strojopisa? Jer strojopis je ista tipkovnica kao na pisaćem stroju kao i na kompjuteru, kao tipkovnici na kompjuteru. Znači, prvo sam morao savladiti te asistivne tehnologije vezano za rad na računalu. Jer već tada, s krajem 90. godina, postali su prvi screen readeri, čitači zaslona na računalu. Znači, prvo sam se morao educirati i osposobiti na radu na suvremenim tehnologijama. Druga stvar je mobilnost. Naravno, čovjek uzme bijeli štap i krene. Ali, hvala Bogu, postojala je tada i danas postoji udruga Silver, koja školuje pse pomagače. I ja sam, recimo, 99. godine u svibnju mjesecu dobio prvog svog psa vodiča, Lojda. Bio sam prva osoba u Velikoj Gorici, slijepa osoba, koja je koristila psa vodiča. I tu je trebalo složiti mentalne barijere, ući u autobus na liniji Velika Gorica-Zagreb sa psom vodičem. To je problem. Znači, vi morate složiti svoju glavu. Ja sam je, zahvaljujući podršci svoje supruge Mirjane i djece Petra i Tene, to uspio riješiti. E, onda dalje, ili jesi nešto ili nisi, ili si sportski djelatnik ili nisi, ili si novinar ili nisi. Znači, nema tu druge. Samo što ja u ovom slučaju vas ne vidim, vi mene vidite, ali ja ću vam reći da sam na jednoj lokalnoj televiziji odradio ono 20-ak televizijskih emisija kao slijepa osoba. I nije bitno da ja kažem da sam slijepa osoba.
To je sekundarno. Primarno je da jesi sposobno za nešto ili nisi sposobno za nešto. Za nas su 17. ljetne paraolimpijske igre. Ajde sad vi kao novinar pogledajte, malo analizirajte praćenost, medijsku praćenost ljetnih olimpijskih igara i ljetnih paraolimpijskih igara u Parizu. To je jednostavno neuporedivo. Ja sam bio 2008. godine na prvim igrama, ja sam 6 igara pratio sve ukupno kao glasno govornik Hrvatskog paraolimpijskog odbora, 3 ljetnih i 3 zimskih. Ne osuđujem ja ni jedan medij. Za mene je svjetski medij bio tada bitan. Ali i dan danas tu nisu znatni pomaci pomaknuti. Znači, nije lako prihvatiti. Jeste li vi svjedočili u hrvatskom javnom prostoru nekom izravnom prijenosu, a da nisu bile, recimo, osvajanje paraolimpijskih medalja ili ljetnih ili zimskih? Niste. Reći ću vam jedan primjer. 2015. godine, zahvaljujući suradnji sa Košarkaškim savezom Hrvatske, u Rijeci u dvorani Zameti bila organizirana utakmica, košarkaška utakmica Sjever-Jug, ako se ne varam, ili Istok-Zapad, na mislim Sjever-Jug da se zvala, znači All-Star utakmica, ajmo tako reći, gdje smo mi promovirali košarku kolicima. I gdje je novinar jednog javnog servisa u svom izvješću je sve rekao da su bili, ne znam, i zakucavanje trica i ovo i ono, da su bili, ne znam, neke akrobatska grupa iz Slovenije i tako dalje. A nisu rekli da je Roko Ledni Ukić i ekipa hrvatskih košarkaša cijela u invalidska kolica i 5 minuta odigrali košarku u kolicima s nama. Evo, to je dovoljno govori. Znači, da se vratim ovo na ovaj lokalni nivo. Jedan klub, isto kluba su nastale 3 kluba, jedan savez, drugi savez. Financiranje je krenulo do apsolutne nule. Jačina argumenata je jača nego jačina buke u prostoru. Ne ide se sa galamom, nek se ide sa razgovorom i argumentacijom. I kad ljudi koji odlučuju našim sudbinama shvate jačinu naših argumenata, onda je lakše funkcionirati. I mene čini ponosno što sam ja dobio 2019. godine od Zagrebačke županije na povodu dana Zagrebačke županije priznanje za promicanje prava osoba s invaliditetom, priznanje župana za promicanje prava osoba s invaliditetom u Zagrebačkoj županiji. To me čini ponosnim. I vjerujem da sam na pravom putu. Zagrebačka županija nagradila je 164 učenika osnovnih i srednjih škola i 150 mentora koji su na međunarodnim i državnim natjecanjima u protekloj školskoj godini postigli vrhunske rezultate. Učenici su nagrađeni poklon bonovima u vrijednosti 200, 140 i 70 eura, a u ime Zagrebačke županije nagrade im je prigodno uručio župan Stjepan Kožić. Želim čestitati svim učenicima koji su postigli ovakve rezultate na državnim, ali i na međunarodnim natjecanjima. I time su učinili da su posebno sretni oni koji su vas evo iznjedrili i na koji način ste ostali evo da pojedine stvari budu na ponos kako vašim kolegama, kako školi, kako roditeljima, ali i svim prijateljima koji postoje. Jasno da je i Zagrebačka županija ponosna na rezultate koje ste postigli i nadam se da tih rezultata je bilo je u prošlim godinama, ali sigurno bit će i u budućnosti. Ono što želim reći da imamo na puno stvari na koje možemo biti ponosni. Siguran sam da je to zasluga kako vas učenika, ali tako mentora koji su nas vodili, a da ima toga što je, na što smo ponosni, govore i određene brojke, tako da možemo evo, reći da smo
u zadnje vrijeme prije svega se trudili da osiguramo i kvalitetu školovanja i da ono bude što kvalitetnije i bolje. Mislim da evo, brojke govore i o tome da su rezultati koje ste postigli posebno u prošloj školskoj godini, da je 164 učenika osnovnih i srednjih škola postiglo na državnim ili međunarodnim natjecanjima jednu od prve tri nagrade, što na sve to možemo biti izuzetno ponosni. Ono što također želim reći da, evo, čuli ste, Zagrebačka županija niz godina nagrađuje kako učenike, tako i mentore. Bit će to i ove godine. A na putu ovih učenika ka dobrim rezultatima bili su mentori koji su pomagali. Njih je bilo 85. Siguran sam da ta pomoć, taj trud koji su dali mentori je vama koristila i da veliko hvala mentorima i nadam se da i u budućem vremenu će mentori biti da vas vode kroz natjecanje kako bi ostvarili što bolje i bolje rezultate. Ja sam iz Zagrebačke županije ponosan na vaše rezultate, ali ono što također želim reći da vi ste pokazali i dokazali svoju kvalitetu, što učenici, što mentori. Jasno da i Zagrebačka županija pokazuje ono koliko i na koji način se brine za odgoj i obrazovanje u Zagrebačkoj županiji, tako da evo mogu reći da niz godina Zagrebačka županija iz svog proračuna izdvaja značajna sredstva za izgradnju novih škola i športskih dvorana kako bi stvorili kvalitetne uvjete za rad, izjednačili one koji su u ruralnim prostorima sa one koji su u gradskim prostorima. A ono što u posljednje vrijeme posebno činimo je to da praktički želimo izgraditi novih 26 objekata čime bi povećali i dalje kvalitetu u obrazovanju. To kanimo realizirati iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Nadamo se da će to tako biti i da ćemo onda stvoriti uvjete koje će biti jednaki uvjetima u Europskoj uniji, jer ćemo omogućiti da imamo jednosmjensku nastavu. Posebno ulaganje ili zadnje ulaganje koje bih htio spomenuti je ulaganje u naš centar koji evo, ima i svoje tri centra izvrsnosti. To je u Velikoj Gorici, Dugom Selu i Samoboru. To je centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju, u strojarstvu. I mislim da smo na to posebno ponosni, nadam se i vi djeca, ali i mentori, jer time evo smo stvorili nešto što mi se čini da u Republici Hrvatskoj nema, a da u tu izgradnju smo utrošili preko 15,5 miliona eura. Evo još jednom čestitke na onom što ste učinili. A mi ćemo i dalje činiti i nagrađivati vas za dobre rezultate. A ono što evo, bi trebalo biti iznenađenje je to da ćemo ove godine, za ovu školsku godinu, povećati učeničke i studentske stipendije. To je od učeničke od 80 na 120 eura, a studentske od 160 na 240. Mislim da ćete time biti daleko zadovoljniji i da je to pomoć i roditeljima u samom nastavku školovanja.
U Rugvici je održana noć boksa, koja se pretvorila u pravi spektakl ove plemenite vještine. Ovo je bila premijera organizatora Ivko Boxing Promotiona, koji se na ovaj način predstavio u svijetu boksa kao budući organizator mnogih prestižnih međunarodnih turnira, kakav je bio i ovaj u Rugvici. Dobra organizacija, sport se zaljubio, ko mali. I ništa, ono, dobri su mečevi, dobra je publika, sve dobro. No evo, mi smo došli iz Splita vamo na ovaj event. Nismo iskreno ni čuli za Rugvicu do sada, ali evo, sad znamo priko boksa. Tako da, boks je bar nas upoznao sa ovim mistom od toga. Boksam u kategoriji do 83 kila. Ovo je bio moj prvi meč, ajmo to tako nazvati. Mada je ovo sparing bez pobjednika i nije bilo lagano. Zapravo imao si jednog teškog suparnika sa druge strane, neriješeno je, jer ti stvara malo frustraciju, ta riječ je neriješeno. Normalno, to kod svakog profesionalnog borca mora stvarati frustraciju, jer svakom borcu treba biti cilj da pobjedi. Pa mislim da je najteže što se mora odreći svog slobodnog vremena i posvetiti cijeli svoj život tom sportu. Ovaj prvi profesionalni meč odlično je prošao, zasa zadovoljan. Kud vučeš do samouvjerenosti? A to je genetika, idrizi, korijeni, to je brzina i normalno puno treninga. Već su svi sad ponosni, svi zovu familija od dole, od gore, sa svih strana. Ja sam malo bolji stil, više karateu sam. Ja sam više kontraš, na kontre udaram protivnike i nisam za tučnjavu. Više volim školski to odraditi nego ulično, ja više volim školski. Protivnik i njegov put je s tim što su bacili bili ručnik, znači da su predali meč i eto to vam je to. Nema za mene umora, nastavljam, par dana ću odmoriti i nastavljam za Evropsko prvenstvo. Mislim da sam cijelo vrijeme dominirao i sve išao po planu kako smo ja i moj kut planirali, moji trener i to. Eto. Ovo mi je šesta profesionalna pobjeda i nastavit ćemo dalje u svakim nizu, ako Bog da. Zahvaljujem svima koji su došli mi dati potporu. I eto, bilo je ono, nisam dugo boksao, nekih 23 godine, ali ono, izgleda sam se zaželio. Mislio sam da ću boksati duže. Pripremio sam se, imao sam pripremu od 6 tjedana i spreman sam bio za 4 runde i možda za 6, ali eto, mislio sam da ću boksati više, ali kod me malo ponelo me unutra, nisam dugo boksao, vidio sam rupa, sve sam vidio unutra. I onda sam rekao neću ga staviti, vidim da ga mogu završiti u prvoj rundi i na to sam išao. Pogodio sam ga dolje u tijelo i onda sam ga u glavu, poslije toga i osjetio je on da teško udaram. I eto, pobjedio sam prekidom u prvoj rundi. Volio bi opet boksat, ne znam kad će to biti, ali eto, sad imam 1-0 i jedan prekid, jedan nokaut. Idem dalje. Gledam sve mečeve i nadzirem suce. Kako boduju, da li korektno boduju i ujedno i sam bodujem tako da mogu poslije uspoređivati. Svaki sudac iz svog kuta vidi nešto što drugi sudac ne vidi. Najteže je ako je meč izjednačen. Ako ne možeš dati nekome veću prednost, onda idu neke fine nijanse. Ovisno da li je boksač napadač. Imamo 4 runde ili 6 rundi. Znači ukupan zbir, svaka runda se boduje posebno i na kraju, ako zbir ispada nerešen, onda je nerešen. A što se tiče Connecta, mislim da mogu očekivati samo dobru zabavu i dobru glazbu. Grupa Connect je uvijek bila tu, izmjeli smo onu himnu, samo jedno, tu su nas uz nogomet smo uvijek podržavali hrvatsku reprezentaciju i zvali su nas ona čak i u svoje kampove ona da budemo s njima, tako da mi smo, rekao bi, povezani sa sportom. Pa evo vidite koliko ljudi je došlo, koliko inače teško danas nekoga istjerati iz kuće, svi su na mobitelima, svi su. Ovdje su svi puni snage, svi bolji, svi bi sad u ring. Volim boks i kusi, ja sam tu trebao trenirati. Došao sam podržati svog prijatelja Andija. Mislim da se premalo ulaže u cijelom gradu Zagrebu i Zagrebačkoj županiji u sport općenito, pogotovo u ove manje popularne sportove. Trenutno ne mogu baš puno pričati, pokušavam se fokusirati jer prijatelj mi se bori. Mislim da fali takvih evenata, da bi se trebali češće organiziravati. Ajde! Bavim se boksom 6 godina. Pa ti si danas se borio s kim i jesi li odbio pobjedu, da nam malo opišeš o čemu je riječ? Pa zaboravio sam kako se dečko zove, ali mislim da smo bili dosta podjednaki. Evo, to je to. Znači, nerješeno mislim? Nerješeno, da. Ja sam 72 kile trenutno. To je laka kategorija. Koliko se dugo čovjek sprema za ovakav događaj? Pa ja sam za ovo mjesec dana, mada i više, mislim, toga se sprema.